Idemo upravo kratko analizirati kampanju, ali i druge političke aktualnosti, kao što obično kažu mnogi na ulasku u vladu i u sabor. Nama je u studio stigao Branko Bačić, predsjednik kluba zastupnika HDZ-a. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Evo, biste li se složili s ovim što sam rekla? Dakle, neki od analitičara koji su bili u studiju rekli su nikad prljavija kampanja. Što se tiče političke etičnosti, dotaknuli smo dno. Pa ja mislim da je dio protokandidata Kolinde Grabar-Kitarović ušao u kampanju bez programa, isprazni, bez nekakvih kvalitetnih rješenja, bez onoga što bi trebali predstaviti, s obzirom da se natječu za mjesto predsjednika Republike Hrvatske. Ustavne ovlasti predsjednika Republike su definirani i držim da bi se protukandidati trebali fokusirati na svoje ovlasti ako postanu predsjednici Republike Hrvatske, pa u tom smislu nam predstaviti svoje viđenje, svoj program, što bi radili na onim područjima za koje mi je Ustav dao nadležnost. Ovako, to su isprazni nastupi koji se svode na vrijeđanje, na omalovažavanje, na klevetanje protivnika i složio bih se dakle da sama kampanja ne nudi u tom smislu mjerenje na onome zašto se kandidati biraju, nego se poseže za vrlo niskim uvredama, podmetanjima i tako dalje. Ali evo, vaša kandidatkinja, dakle HDZ-a, Kolinda Grabar-Kitarović, postavila je jasne stvari koje će komunicirati u kampanji, koje su dio njezinog programa za sljedeće razdoblje ukoliko osvoji mandat. Zašto sama ne nameće teme? Nego jednostavno čini se u javnosti kao da se pustila, pa se onda raspravlja o nekakvim kolačima, Milanu Bandiću, pa o pjevanju, pa o mislim, potpuno marginalnim stvarima, pa složite ja se sa mnom za hrvatsko društvo. Iznijela je odlične stvari koje planira u sljedećem mandatu, o demografiji, o digitalizacije, od mladih, od dakle iseljavanja, od pomoći mladim obiteljima koje stasaju, puno stvari. Što se dogodilo? Pa pazite, ona je svoj program iznijela, prezentirala ga je. Rekla je kako ona vidi Hrvatsku s Pantovčaka u svom idućem mandatu. Navela je 7 bitnih područja gdje doista predsjednica Republike može svojim radom doprinijeti na poboljšanju situacije u Hrvatskoj. Ali iz njenih izjava koje ona uporno govori o tome što je radila u svom mandatu i što je planirala, izvuče se nekoliko njenih izjava koje su možda u tom trenutku nisu bile pogođene, najprikladnije. I sada se čitavo vrijeme mediji, pa i njeni protukandidati, fokusiraju upravo na to. Međutim, činjenica da mediji baš takvu rentgensku sliku, tako se ne ponašaju prema drugim kandidatima. Evo i sinoć je kod vas bio gost Zoran Milanović. Uglavnom su pitanja se odnosila na Kolindu Grabar-Kitarović, ali recimo, meni nije jasno da sat vremena niko ne postavi pitanje koje mi uporno postavljamo. A to je za vrijeme dok gospodin Milanović nije bio predsjednik SDP-a i nije izišao iz politike, izišao iz sabora, radio je. Koji su to partneri s kojima je radio i ostvario višemilijunske prihode? Zašto je isplaćivao minimalnu plaću u sebi? A smisla na takve prihode koje ima. I to pitanja nije postavljeno. A recimo, vrlo je znakovito da ga se pita onome što je izjavila Kolinda Grabar-Kitarović, a onome što bi se njega pitalo, ne pita ga se, ja on to skriva kao zmija noge. Dakle, ne mislim da je isti pristup, no moram reći to. Ja vidim da nije isti pristup prema predsjednici. Prema onome, njoj je teže, jer ona brani poziciju. Dakle, sve se njene protukandidate pita o njoj, ali se vrlo sam malo primijetio da se pita, recimo, evo, primjerice gospodina Milanovića, onome što mi, i što mislim da javnost treba znati. Pazite, dužnosnik, a predsjednik države je najviši dužnosnik u Hrvatskoj. Svi mi dužnosnici moramo u svoju imovinsku karticu upisati ako dignemo neki potrošački kredit na 12 mjeseci, čerata,
500, 600, 700 kuna, a ovdje govorimo o milijunskim iznosima, ne znamo ko je bio s druge strane, ko je bio partner. Mislim da se takve stvari trebao raščistiti i njih iznijeti. I ja ne govorim i ne sporim da je bilo što suspektno u tom radu, u njegovom postupanju. Ali, dobro, neke su brojke egzaktne. Jučer je bio Hrvoje Srdarušić, ekonomski analitičar, upravo meni tu studiju, pa je rekao da naravno je najgore razdoblje za poduzetnike bilo upravo u vrijeme Zorana Milanovića, jer smo izlazili iz recesije. To je ono što se dogodilo što je. Da. Dakle, ali sad da se mi vratimo na Kolindu Grabar-Kitarović, evo i ona je pozvana u naš studiju, upravo razgovor jedan na jedan. Sučeljavanje je odbila, jel tako? Dakle, svi su kandidati odlučili da se sučeliti neće, pa smo otvoreni za razgovor s njom ovako jedan na jedan kao što je jučer bio Zoran Milanović. Ali idemo se vratiti na poruke i na to što se zapravo sad događa u toj cijeloj kampanji. Nastala je cijela strka. Neki to tumače da je nastala panika u stožeru jer Škoro raste po postocima. I da je upravo tijelo HDZ-a bilo to koje je krivo, jer kao ako biraju Kolindu Grabar-Kitarović, biraju Plenkovića. Ajmo to raščistiti sad javno. Pa, birači HDZ-a. Sigurno da daju potporu svoju kandidatkinju koja je dobila nepodijeljenu jednoglasnu podršku svih tijela Hrvatske demokratske zajednice. I zar vama čudno da ti isti birači koji su birači Hrvatske demokratske zajednice na nekim budućim izborima biraju ovo vodstvo Hrvatske demokratske zajednice i Andreja Plenkovića i ovu vladu. Ja mislim da mi kao članovi Hrvatske demokratske zajednice, birači, simpatizeri Hrvatske demokratske zajednice, onome što radi ova vlada, mogu biti samo ponosni. Mi smo danas kao država i kao vlada i kao stranka, prije svega u političkom smislu, na putu i doktrine doktora Franje Tuđmana. I niti u najmanjem dijelu ne odstupamo od njegove politike, s jedne strane. S druge strane su gospodarski rezultati oni koji pokazuju kvalitetu ili nekvalitetu u radu vlade. Ja mislim da je sa svim važnim makroekonomskim pokazateljima, rastu BDP-a, rastu plaća, rastu mirovina, rastu nikad veći broj zaposlenih, u isto vrijeme nikad manji broj nezaposlenih, o rastu izvoza, da su to su elementi, matematički pokazatelji u kojima možemo reći jesmo li zadovoljni ili nismo zadovoljni vladom. Prema tome, ja mislim da vraća nam investicijski rejting, što posebno dovodi do smanjenja kamata, pa onda nam ostaje više sastava u proračunu. Naši se poduzetnici po nižom kamatnom stopom zadužuju. Hrvatska raste dostruko brže nego razvijene države članice Europske unije. To nisu pokazatelji o radu vlade, ja ne znam koji su drugi. Ja više, kudikamo više uvažavam matematičke pokazatelje nego nečiju percepciju. Nego, osim noći upravo i kardinal na misli za pokojnog predsjednika doktora Franje Tuđmana rekao da se trebamo bojati zlokugih proroka malodušija u Hrvatskoj, gdje se sve pokušava pokazati da je crno, da je neuspješno, da je Hrvatska neuspješna država. Čak kaže, naši prijatelji koji dolaze izvani nam govore da nije ta situacija u Hrvatskoj puno bolja nego onu koju pojedini političari pa i u ovoj kampanji žele prikazati ne bili sebi priskrbili jeftine političke poene i pri tome se pozivati na narod. Evo, sad a još, još ne imati legitimitet takvog naroda, da to nije dobro, da narod vrlo brzo prepozna ko govori istinu ako laže. Kad smo kod istine, evo i sami ste rekli da su brojke egzaktne, one ne lažu. Marić ih je sve iznio, ministar financija. Dakle, jedan od ministara kojega je Plenković žustro obranio, pa se pokazalo eto da ga je obranio, ali u pravom smislu te riječi i da čovjek dobro radi svoj posao, to čak priznaje oporba. Dakle, da. Bili su bivši ministri financija tu pa kažu evo čovjek stvarno radi. Mislim, ja ne znam šta mu to treba svi ti napadi, ja bi odavno otišla, ali dobro. To je sad neki drugi par rukava. Ajmo se vratiti na ovo što se događa u HDZ. Otkud onda mislite da idu te priče da evo dio znači HDZ je nezadovoljan Kolindu Grabar-Kitarović i opstruira izbore upravo zbog toga jer se želi riješiti Plenkovića. Otkud to u javnosti curi? To dolazi izvan HDZ-a. To dolazi, recimo, sada, malo ste prije spomenuli nastup Miroslava Škore u Lisinskome, u kojem on govori da će HDZ vratiti HDZ-ovcima. Ja, za razliku od njega, nisam HDZ-ovac koji je HDZ uzima la carte ili Hrvatsku la carte. Pa kad mi je dobro,
onda mi je dobar i HDZ pa ću biti u HDZ-u. Ako nije dobro, neću biti ni u Hrvatskoj ni u HDZ-u. Uh-huh. Ja sam od prvog dana u Hrvatskoj demokratskoj zajednici, za razliku njega koji je dva puta izlazio i vraćao se u Hrvatsku demokratsku zajednicu i tamo kad je, i u njoj sam kad je bilo dobro i kad je bilo loše. I prolazio i teške trenutke kroz Hrvatsku demokratsku zajednicu. Nisam je nikad pomišljao napustiti, nego sam vjerovao da je program Hrvatske demokratske zajednice, da su ljudi Hrvatskoj demokratskoj zajednici, a njih je 200.000 koji nikada od politike, od svog članstva nisu imali nikakve koriste, da pače proziva ih se da su stranka opasnih namjera, da smo kriminalna organizacija, a u 28 godina Hrvatska, 30 godina od prvih izbora, gotovo Hrvatska HDZ 22 godine upravlja Hrvatskom. Prema tome, to što se optužuje Hrvatsku demokratsku zajednicu, što se pokušava podijeliti Hrvatsku demokratsku zajednicu, pokušaj koji smo većinom vidjeli, 2015. je to pokušao MOST, kao neka nova sada demokršćanska opcija koja nastupa na političkoj sceni i onda je jedina zadaća bila preuzeti elektorat, biračko tijelo Hrvatske demokratske zajednice. To se danas ponavlja sa Miroslavom Škorom. Mm-hmm. Miroslav Škoro danas ima podršku MOST-a i dijela desnih ili krajnje desnih političkih opcija u Hrvatskoj, koje to nije HDZ. I mi smo toga svjesni. Mi znamo da postoji dio biračkog tijela u Hrvatskoj koji podržava krajnje desne političke stranke i mi u HDZ-u nismo ni očekivali da bismo dobili podršku krajnje desnih političkih opcija u Hrvatskoj, na što ide Miroslav Škoro. Mi taj prostor niti ne namjeravamo, mi ga prepuštamo desnim političkim strankama i nek ima takvih političkih stranaka. Uh-huh. Ali to nije pozicija Hrvatske demokratske zajednice. Mi smo desni centar, mi smo demokršćanska, domoljubna, državotvorna, narodnjačka stranka i to je naše mjesto. I to je i tu poziciju u svom promišljanju drži većina biračkog tijela u Hrvatskoj. Zato HDZ i pobjeđuje. Kada bismo krenuli krajnje desno, izgubili smo onaj dio desnog centra koji će preuzeti neko drugi. A mi mislimo da nam tu kao narodnjačkoj, demokršćanskoj stranci mjesto. I to, takva pozicija i takvo upravljanje HDZ-om, ja sam svjestan da ne odgovara. Ne odgovara o jednom dijelu političkog spektra koji očekuje da HDZ krene u desno. I dobro, evo, i to dakle, se od nas ne može očekivati. Ruža Tomašić, Hasanbegović, dali su svoju MOST, dali su svoju podršku Miroslavu Škori. Jeste li možda vi očekivali da netko da podršku HDZ ovoj kandidatkinji? I je li vam smeta, recimo, ovi napadi koji dolaze od koalicijskih partnera? Neko će reći da je prirodno da su koalicijski partneri u vladi jedno i da nije nužno da daju potporu vašoj kandidatkinji. Pa neki se dosta ružno ponašaju. Pa, dakle, ne moraju joj davati potporu. Dakle, ne moraju baš nići kontra. Vi znate koji su naši koalicijski partneri. Većina njih je dala, osim HNS-a. Svi drugi su dali. Dobro, što ste rekli Vrdoljaku? Evo, bio je kod rekao premijera. Rekao sam ja njemu javno. Pa dobro, Vrdoljak, što piše? Što ja sam što mu to rekao treba? Javno i na sastanku. Je to posve neprimjereno. Mislim da je njihova pozicija kojom su krenuli u ovu izbore bila dobra. Legitimna. Uh-huh. A to je da oni drže da su izbori za predsjednika ili predsjednicu Republike Hrvatske nepotrebni, da je Hrvatska država parlamentarne demokracije i da bi poput Njemačke, poput Francuske, poput Italije predsjednika države trebalo birati u parlamentu. To je bila njihov prvi nastup. Legitiman dio njihovog političkog programa i ja to poštujem. I tada niko iz Hrvatske demokratske zajednice, uključujući ni mene koji svaki dan surađujem, nisam imao nikakvu primjedbu na takav legitiman politički stav HNS-a. Onog trenutka kad je naš politički koalicijski partner reagirao prema predsjednici, ja sam javno rekao da se ne slažem, da je to neprimjereno i netočno. Ako netko u ovoj državi doista obilazi Hrvatsku, ulazi u škole, dolazi učenicima, profesorima, izmještanjem svog ureda, a znate da je Kolinda Grabar-Kitarović cijelu Hrvatsku sve županije. Pratili smo po puno škola. Da, ulazila, jako je dobro poznata, i sa opremom, i sa nastavnim programom, i sa svim onim, i sa obrazovnim sustavom u Hrvatskoj, i to je njeno pravo. Ona je rekla da Hrvatska, da ova reforma treba još i treba. Ona je započela, mi je vodimo, to je jedna od reformi ove vlade koju provodimo, ali taj je to proces.
Taj proces nije gotov ni danas, ni će biti gotov za godinu dana. I ona je, na tom tragu sam ja doživio izjavu Kolinde Grabar-Kitarovića. Stoga mi je bilo neprihvatljivo, to sam rekao Ivanu Vrdoljaku, to se ne radi. Ali, ali čujte, evo, ja ne mogu odgovarati za izjave svojih koalicijskih partnera i mislim da mu je to bila kriva i loša izjava. I to ali evo, unatoč tom njegovom vrludanju, iako je rekao da se više neće kandidirati za mjesto predsjednika HNS-a, a i s obzirom na etnik stranke i bolje možda, ali vi ćete i dalje podržati ministricu koja dolazi iz njegove kvote. Ja sam rekao jučer malo drugačije, ali dakle, rekao sam da ćemo odbiti zahtjev SDP-a za pokretanjem pitanja odgovornosti Blaženke Divjak. To sam rekao. Neće nama SDP, koji ništa nije napravio u obrazovnom sustavu, koji je smanjio koeficijente, koji su nam onda bili inicijator onog štrajka koji je bio sa profesorima i sa nastavnim osobem u Hrvatskoj, sa prosvjetarima, udarati ritam i utvrđivati dinamiku postupanja Hrvatske demokratske zajednice i ostalih stranaka u vladajućoj koaliciji. Neće i to i nećemo dozvoliti. I mi ćemo njihov prijedlog odbiti. Ali sam rekao dalje da ćemo nakon izbora sjesti sa svojim koalicijskim partnerima. Mi 1. siječnja ulazimo u izbornu godinu. Niti jedni izbori u izbornoj godini nisu izvanredni. Uh-huh. Nas iduće godine čeka izborna kampanja koja će trajati 2-2,5 mjeseca. Bila ona u veljači, bila ona u ožujku, bila ona u lipnju, u svibnju. To nas čeka prije Božića iduće godine provedba izbora. Prema tome mi ćemo sjesti sa svojim koalicijskim partnerima. Iznijećemo i naše nezadovoljstvo s postupanjem, pojedinim postupanjem koalicijskih partnera, sjećemo, vidjet ćemo kako dalje. I u tom smislu ćemo raspraviti i o statusu gospođe Blaženke Divjak, ministrice obrazovanja. Dakle, nas čeka razgovor sa koalicijskim partnerima. Jučer smo imali koalicijski sastanak koji je bio prioritetno usmjeren prema dovršetku ove sjednice Sabora. Nas čeka glasovanje u petak. Nekoliko je važnih zakona, set kaznenih zakona koje moramo donijeti zbog sprečavanja nasilja u društvu, nasilja u obitelji, nasilja prema ženama. Čeka nas izmjena zakona o Državnom sudbenom vijeću i Državnom odvjetničkom vijeću. Čeka nas rasprava o zakonu o Vukovaru kao gradu posebnog pijeteta, u Vukovarskoj bolnici, ovršni zakon, glasovanje o ovršnom zakonu kojega ćemo vjerojatno poslati u treće čitanje. Dakle, to je bila jučerašnja sjednica i tu smo bili prioritetno usmjereni, ali kažem, naš rasprava o budućem radu koalicije u izbornoj godini, našem daljem radu čeka razmišljanje možda o novim koalicijskim partnerima, koalicijskim potencijalima, ali to su parlamentarni izbori koji su nam daleko, idemo se, nisu baš toliko daleko, ali idemo se još malo vratiti na predsjedničke. Vaš koalicijski partner koji je jučer bio u vladi također, dakle Milan Bandić, podržava Kolindu Grabar-Kitarović. Neki su rekli čak da je napravio za nju veći posao u Zagrebu od zagrebačkog HDZ-a. Je li to točno? Pa ja ne znam čime se to mjeri. U skupljanju potpisa. Pa ja mislim da nije. Ne mislim da nije. Da nije. Milan Bandić je aktualni gradonačelnik Zagreba. Tu je on i najjači. Njegova stranka najjača upravo u Zagrebu gdje je on gradonačelnik, gdje mu je najjača njegova organizacija. I on je izjavio, odnosno stranka Milana Bandića, odnosno stranka Rade solidarnosti, dala izjavu i podržala Kolindu Grabar-Kitarović i u tom kontekstu promatram aktivnosti te stranke. Uh-huh. I ne vidim što bi tu bilo sporno da su aktivisti i članovi stranke Milana Bandića, nakon što je stranka donijela odluku, se uključili aktivno u prikupljanje potpisa. Neki joj zamjeraju predsjednici njezinu odnos sa Milanom Bandićem. Pazite, stranka Milana Bandića je naš koalicijski partner. Mi surađujemo sa tom strankom i gradonačelnikom na razini grada Zagreba, u Skupštini grada. Oni su naš koalicijski partner u Hrvatskom saboru. Tvorimo vladajuću većinu. Ja moram reći, ne vidim što je tu sporno da bi onda ta stranka našu kandidatkinju Hrvatske demokratske zajednice podržala na izborima za predsjednicu Republike Hrvatske. Ako aludirate na događanja koja se godinama već vrte
i okružuju gospodina Bandića, ja mislim da tu treba biti posve jasan da Milan Bandić je gradonačelnik grada Zagreba već gotovo 20 godina, da ima svoju političku stranku, ima pravo sukladno zakonu nastupati u političkom životu Hrvatske. Ja ne vidim što bi tu bilo sporno da on podrži predsjednicu Republike Hrvatske. Dobro. I sama je rekla da je presumpcija nevinosti dok mu se ne dokaže krivnja, iako ima nekoliko sudskih procesa, čekat ćemo da oni završe. Da, tu se slažem. Ja sam to puno puta dađe. Ako ćemo se u Hrvatskoj držati načela trodiobe vlasti, načela da smo država vladavine prava, onda smo mi koji obnašamo određene dužnosti u Hrvatskoj trebamo biti oni koji poštujemo Ustav Republike Hrvatske, a on govori da je presumpcija nevinosti načelo postupanja u društvu. Da nitko nije kriv dok mu se pravomoćnom sudskom presudom da ta krivnja ne dokaže. I ja mislim da se toga moramo držati. A o tome da li postoji percepcija koliko je stvarno optužbe protiv mene, nekog petog, trećeg, pa i Milana Bandića, to je pak druga stvar koja se provjerava na izborima. Do 20. Kampanja traje znači stalno. Vidjeli smo da predsjednica putuje svaki dan u drugom mjestu. Jučer imala dosta žestoku izjavu. Mislim da je konačno dosadilo da je se stalno napada. Rekla je dok je Škoro bio vani pjeva okolo, ja sam bila tu i nije čovjek iz naroda, da pače malo Morgen. Zgodna izjava. Pa da, ja sam malo prije rekao da Kolinda Grabar-Kitarović je taj posao jako dobro odradila. To je moj stav, da je ona kao predsjednica države ispunila ono što možemo očekivati od predsjednika Republike Hrvatske. Mi znamo da predsjednik Republike Hrvatske ima jak legitimitet, izabran je na neposrednim izborima. S jedne strane, a s druge strane, Ustav mu je značajno ograničio vlasti. Te su vlasti se svodi na međunarodnu politiku. Ja vjerujem da se slažete sa mnom i da svi vaši gledatelji se slažu da Hrvatska nikad nije imala bolji međunarodni položaj u svijetu od ovoga kojega ima danas. Nema. I to svi mi koji to pratimo znamo kakav je ugled Hrvatske i u Europskoj uniji i u svijetu. I tome je jako puno. I jako puno doprinijela Kolinda Grabar-Kitarović. To bez ikakve zadrške. Druga stvar je, njena se ovlasti predsjednika ili predsjednice Hrvatske svode se na upravljanje, planiranje oružanim snagama, briga o Hrvatskoj vojsci. Hrvatska vojska danas i prije 3-4 godine nije isto. Zahvaljujući potpredsjedniku vlade, zahvaljujući vladi Andreja Plenkovića, ulaže se puno u vojsku, vraća dignitet Hrvatskoj vojsci, uvjeti u kojima žive hrvatski vojnici. Ja obilazim često vojarne, znam kakve su danas i kakve su bile prije 5 godina. To je nebo i zemlja, o tome se uopće ne može pričati. Vraćena su materijalna prava hrvatskim vojnicima. Hrvatski vojnik danas ima dignitet hrvatskog vojnika kojega on zaslužuje. I to je dio poslova koji su opet kao vrhovne zapovjednice u njenoj nadležnosti. Prema tome, ono što ona koji su ovlasti predsjednice, to je dakle međunarodna politika, vanjska politika i vrhovna zapovjednica i dužna je voditi računa o usklađenom djelovanju svih sastavnica državne vlasti. Politička situacija u Hrvatskoj je potpuno, vidite više što se događa u Čilu, što se događa u Španjolskoj, u Portugalu, u drugim državama, u Finskoj i u Francuskoj. I mjerimo situaciju u Hrvatskoj pa ćemo vidjeti da je Hrvatska zemlja relativno zadovoljavajuće demokratskog pristupa, da su stanje u društvu jasno uvijek može biti bolje, ali dakle, to je usklađeno djelovanje svih sastavnica hrvatske vlasti u Hrvatskoj je velikim dijelom zasluga i Kolinde Grabar-Kitarović. Ona ima pravo ući taj drugi mandat i mislim da će na tim izborima pobijediti. Recimo, u isto vrijeme opet želim postaviti pitanje kako to da nitko ne pretpostavlja primjerice njenog protukandidata Zorana Milanovića koji je rekao i tvrdio je, dok je bio premijer i kasnije, da je mjesto predsjednika Republike Hrvatske nepotrebno, da je ono često puta radi probleme, da je djeluje kao oporba vladi koja ima, koja je zadužena za provođenje dio izvršne vlasti. Da umjesto kao korektivni faktor. Da umjesto da bude korektivni faktor i da to mjesto ne treba, nepotrebno je, a onda se
iz čista mira javi kao kandidat da bi obnašao tu istu dužnost. To da isto kada kažete da ne treba gradonačelnik nekog grada, uh-huh, a onda se kandidirate da biste bili gradonačelnik tog istog grada. Prema tome, te su mi stvari malo suspektne i to je ono, to mi se čini da se u medijima, u javnosti manje vidi, manje propitkuje. A s druge strane se Kolindu gleda sa posebnim naočalima. Povećalom, da, ali kažem, ona brani, sadašnje mjesto, pa onda, odnosno sadašnju poziciju, točnije ide u drugi mandat. Ali, ko vam je izgledni kao protukandidat koji bi mogao s njom u drugi krug, ako dođete uopće do drugog kruga? Pa ja mislim da će i sve ankete pokazuju ući Zoran Milanović. Uh-huh. Jeste li u tom smislu spremni mijenjati nešto u kampanji? Možda je to pitanje za gospodina Anušića, ali evo pitam vas. U drugom krugu, mislite? Za drugi krug, kad se bude spremalo, da. Pa najprije trebamo završiti prvi, posao, dobro, ali doći li biti mnoštvo sučeljavanja, evo. Kažu da izbjegava sučeljavanja jer je Milanović spretniji govornik. Draži pa, se moj tu taj pojam. Pa ja ne mislim da ona izbjegava zbog bilo kog razloga da bi netko bio spretniji u tim debatama, u tim sučeljavanjima od nje. Nakon jednostavno, to je zasada njena odluka, a to hoće li ili neće. I kada će ona ući sučeljavanje, odlučit će njezin stožer i ona osobno. Uh-huh. I, kažu, ako se to dogodi, onda Škorini glasovi idu Kolindi, evo sad, ali dobro. Vidjet ćemo što će se događati po tom pitanju. Idemo se samo još malo vratiti na HDZ. Kažu da ukoliko izgubi Kolinda Grabar-Kitarović i ne uđe u taj drugi krug, da je to početak kraja Andreja Plenkovića. Ne znam ko to kaže. Dakle, nama je cilj pobijediti na ovim izborima. Nama je na ovim izborima je stranka poduzela sve kako bi svojoj kandidatkinji omogućila pobjedu i još jedan mandat predsjednice Republike. Parlamentarni izbori su drugi izbori, drugi je sustav. Ja mislim da je vlada i Hrvatska demokratska zajednica kao najjači partner i podupiratelj te vlade odradila jako, jako dobar mandat. Za mene je najuspješnija vlada nakon Tuđmanovih vlada, nakon što smo zaokružili sve svoje strateške i nacionalne interese, da je ovo daleko najuspješnija vlada i da će rad vlade i biti taj vjetar u leđa Hrvatskoj demokratskoj zajednici Andreju Plenkoviću i na unutarstranačkim izborima i na izborima i na parlamentarnim izborima. Gospodin Bačić, hvala puno što ste pronašli vremena za razgovor. Evo, još jednom ću ponoviti poziv Kolindi Grabar-Kitarović. Stoji ne za debatu, nego za intervju jedan na jedan. Želim vam uspjeha u kampanji. Vidimo se u stožeru. Hvala lijepa.